Koronavirus zarazio je ne samo ljude, već i gospodarstvo, zarazio je i kulturnu industriju. S mojom gošćom Norom Krstulović, glavnom urednicom portala Teatar.hr, razgovaramo o tome upravo na koji je način stradala kulturna industrija. Nora, dobar vam dan. Ali i o tome, postoji li nekakva vizija kako će izgledati novo normalno i u kulturnom smislu, s obzirom da nema povratka na staro, to nam je jasno, barem ne dugo vremena dok se ne nađe cjepivo. Evo, još jednom dobar dan i dobar dobrodošli dan. Hvala u novi na pozivu. Da, kultura je među prvima nastradala i vjerojatno će biti posljednja koja će se oporaviti. Naime, već je sada izvjesno da ovo opuštanje mjera ne uključuje najveći broj kulturnih institucija, pogotovo ne one koje se bave izvedbenim umjetnostima kao što su kazališta, koncerti, klubovi i sl. Ne samo zato što je u tim prostorima gotovo pa nemoguće održati ove mjere fizičke distance, nego i zbog toga što su ti prostori tako opremljeni svojim sustavima ventilacije da jednostavno će još dugo predstavljati epidemiološki problem. Na koji način je ova kriza pogodila s jedne strane institucionalnu kulturu, a s koje strane ovu nezavisnu scenu koja mi se čini da je ipak najviše nastradala? Pa institucije barem za sada ne moraju brinuti hoće li moći isplatiti plaće svojim zaposlenicima. Međutim, ogroman dio ustanova, pogotovo u gradu Zagrebu, je doista ozbiljno oštećen ovim potresima posljednjih mjesec dana. I veliki dio njih jednostavno neće biti u mogućnosti funkcionirati čak i da se ovo sutra prestane. Institucije su, međutim, baš zato što su, eto, ne moraju brinuti barem za sad za isplatu plaća, zapravo krenule dosta i nekritično u besplatno objavljivanje sve sile kulturnih sadržaja, što na društvenim mrežama, što na YouTube-u i drugim kanalima. I time su zapravo vjerojatno i nesvjesno dokinule mogućnost da nezavisna scena vlastite snimke sličnih sadržaja zapravo komercijalizira, odnosno kapitalizira nekako na internetu. S druge strane, nezavisnoj sceni je do sada Ministarstvo kulture namijenilo jednu jedinu mjeru pomoći. Ona se odnosi isključivo na 1400 samostalnih umjetnika čiji je rad toliko važan za Republiku Hrvatsku da im država plaća mirovinsko i zdravstveno osiguranje. No čak ni tih 1400 umjetnika do dana današnjeg, dakle točno dva mjeseca od početka ove pandemije u Hrvatskoj, nije dobilo ni kune pomoći. A pri tome je ta mjera dosta onako super hikovski osmišljena. Oni koji su do sad zarađivali više, dobit će više. Oni koji su zarađivali manje, dobit će manje. Javljaju li vam se kolege, kakvi su njihovi egzistencijalni problemi, posebno ova kategorija druga o kojoj razgovaram? Pa, kolege su stvarno u jako teškoj situaciji. Treba biti svjestan da djelatnici na nezavisnoj sceni, kulturni radnici, umjetnici, ali i tehničko i administrativno osoblje, freelanceri nisu uvršteni ni u koju do sada mjeru pomoći i da ti ljudi koji inače imaju mala i nestalna primanja i nisu kreditno sposobni zapravo nemaju nikakve financijske zalihe, da je najveći broj njih su podstanari i nalaze se doista u iznimno teškim okolnostima, a onda je još dobrom dijelu njih doslovce pao krov na glavu u ovom potresu i doista se bojim i za njihovu budućnost, ali i za budućnost scene kao takve. Ljudi će biti doista prisiljeni mijenjati profesije, tražiti način da si osiguraju egzistenciju u nekim drugim djelatnostima, jer je posve jasno da kultura u Hrvatskoj, ne samo u Hrvatskoj, još dugo neće moći funkcionirati u ovim uvjetima. Imaju ovdje, postoje dva zanimljiva aspekta. Prvi je ta poplava besplatnog sadržaja, vrlo kvalitetnog sadržaja koji se nudi ljudima u sklopu one akcije Ostanimo doma. S jedne strane, s druge strane je samo stanje u našim kazalištima. Vi ste o tome jučer pisali na vašem Facebooku. Ti ventilacijski sustavi su prerizični da bi ljudi odlazili u kazalište pod uvjetom da uopće imaju emotivnu
snagu i volju otići u kazalište i držati distancu. Međutim, infrastruktura je sad došla na naplatu. Da, infrastruktura je nažalost u takvom stanju da će sasvim sigurno još dugo biti problem. Dijelom, ponavljam, zbog oštećenja u potresu, a dijelom zbog činjenice da u nju nije ulagano pretjerano posljednjih godina. Što se tiče pak ove poplave besplatnog sadržaja, ona doista jest u velikoj mjeri sigurno pomogla brojnim našim sugrađanima da nekako prebrode ovu izolaciju konzumirajući sav taj silni sadržaj. Međutim, činjenica je da ni autori, ni izvođači tih predstava, koncerata i svih drugih mogućih sadržaja nisu ni na koji način zapravo bili obeštećeni zbog objave tih sadržaja i da smo zapravo nekako održali vidljivost cijele scene, prvenstveno institucija, međutim nismo time riješili egzistencijalne probleme kolega i da je sad zapravo nemoguće u toj poplavi sadržaja uopće pokušati naplatiti objavu nekog sadržaja što bi možda bio nekakav put da barem dio kolega uprihodi neka sredstva. Dodatan je problem i činjenica da je većina jedinica lokalne samouprave prvo krenula štedjeti na kulturi. Primjerice, sva zagrebačka javna kazališta su ostala bez programskih sredstava za ovu godinu odlukom gradonačelnika. Mi se nadamo da će se to promijeniti, ali u svim ovim okolnostima nije baš za nadati se tome. Dakle, ta kazališta nemaju programska sredstva, a prošlu su godinu završila ukupnim minusom od preko 7 milijuna kuna. Dobar dio tog minusa je opet odgovornost grada Zagreba koji vlastitim ustanovama nije na vrijeme isplatio sredstva za 2019. godinu. Upravo inicijativom nezavisne scene taj dug jest vraćen koncem ožujka, no financijska slika javnih ustanova u kulturi, naročito u gradu Zagrebu, je takva da si one neće moći priuštiti da zapravo ispoštuju sve epidemiološke mjere i troškove koje to izaziva da bi mogle početi raditi čak i u ovim okolnostima. Primjerice, muzeji i galerije jednostavno neće imati sredstava za svoju dodatnu opremu i dezinfekcijska sredstva koja su potrebna da bi mogli uopće otvoriti vrata. Kako se u svemu ovome ponaša vaša prva adresa, to je Ministarstvo kulture? Pa, kao što sam rekla, do sad je donesena samo jedna mjera specifična za sektor, dakle mjera za ovih 1400 umjetnika i ona do dan danas, dakle dva mjeseca od početka pandemije, nije realizirana. Dakle, mi još uvijek nismo, niko u sektoru nije dobio po toj mjeri nikakvu pomoć. Treba reći da međutim gotovo 20.000 ljudi postoji na nezavisnoj kulturnoj sceni i ponavljam, to se ne odnosi samo na umjetnike, već i na tehničko i administrativno osoblje koji nisu ni na koji način obuhvaćeni ovim mjerama. Mjere za gospodarstvo mogu se primijeniti na jedan jako, jako mali dio ukupnog kulturnog sektora, pa je, mislim, pošteno reći da smo zapravo prepušteni sami sebi. Dapače, najodriješitiji potez naše resorne ministrice jest bila izjava da Vlada Republike Hrvatske neće moći ispoštovati obaveze prema Europskoj prijestolnici kulture, pa je tako zapravo tvrtka koja treba provoditi program Europske prijestolnice kulture valjda jedina u javnom sektoru koja je otpustila ljude od početka ove pandemije. 59 kolega, ako se ne varam, je dobilo otkaze. To sam vas baš htjela pitati, kakva je situacija sa Europskom prijestolnicom kulture. Hrvatska predsjeda Europskom unijom. Čitala sam otvoreno pismo, čitala sam naravno i odgovor gradonačelnika Obersnela koji kaže da je Europsku prijestolnicu kulture pokosio virus. S obzirom da svi pričamo o tome kako će izgledati novo normalno, možda su se institucije, one koji su plaćeni za to, trebali pozabaviti time kako će izgledati novo normalno u kulturi, pa pokazati to na primjeru Rijeke. Pa, apsolutno se slažem. Mislim, u Rijeci se dogodio jedan dosta bizaran moment, a to je da je upravo na dan kad je odlučeno o otkazima za ovih 59 ljudi, Damir Urban potpuno nevezano za Europsku predstavnicu kulture pokazao jedan od načina na koji bi kultura ovim okolnostima mogla funkcionirati. Dakle, on je sa polovicom svog benda, poštujući sve epidemiološke mjere, u jednom autobusu sa otvorenim krovom održao seriju malih koncerata po kvartovima u Rijeci.
Činjenica je da se institucije nisu u tom smislu snašle i pronašle način kako da upravo u ovom trenutku pokažu što i kako kultura može, za razliku od recimo nezavisne scene koja je priskočila ne samo u pomoć zajednici na razno razne načine, nego je i pokrenula nekakve nove programe i projekte koji su prilagođeni ovim okolnostima. No, ponavljam, politika je tu uvijek ono prva adresa i prvi krivac, jer ako organizatori Europske prijestolnice kulture u Rijeci ni dan danas nemaju informaciju o tome kolikim sredstvima iz državnog budžeta raspolažu, posve je jasno da ne mogu normalno planirati funkcioniranje. Nažalost, čini mi se da je ne samo u Rijeci, nego i u Galwayu zapravo došlo do jednog ozbiljnog poraza samog koncepta Europske prijestolnice kulture, koja je trebala u ovim okolnostima naći način da zapravo promijeni modus funkcioniranja i da, osim što naravno pruži nekakvu utjehu svojim sugrađanima, da se pobrine za pravo na rad umjetnika i radnika u kulturi koji su taj projekt Europske prijestolnice kulture trebali realizirati. To je posve izostalo i, kažem, prva i otpuštanja u javnom sektoru dogodila su se, nažalost, upravo u Europskoj prijestolnici kulture u trenutku dok Hrvatska predsjeda Vijećem Europske unije. Da, ono što će biti posebno zanimljivo je vidjeti na koji način će se u skladu s epidemiološkim mjerama, a možemo pretpostaviti, rekla sam da nema povratka na staro dok se ne pronađe cjepivo, na koji će način uopće biti moguće realizirati kazališne predstave, na primjer, ili čak ples, balet, koje nisu monodrame, zato što ima jako puno fizičkog kontakta. Mislim da će to zapravo biti neizvedivo, osim pod uvjetom da dovodimo u iznimno riskantne situacije kolege izvođače koji su ili možda i sami u ovim rizičnim skupinama ili imaju članove obitelji koji su u toj situaciji. Dakle, zamišljati da je moguće kazališni, pogotovo program, realizirati na način na koji se to do sad radilo je potpuna utopija, čini mi se, dok ne dođemo do cjepiva. Međutim, postoje neki programi koji bi se mogli realizirati na otvorenom uz naravno sve moguće mjere opreza. No tu će opet, bojim se, politika biti ta koja će diktirati tko te otvorene prostore kojima upravljaju jedinice lokalne samouprave ili ministarstvo i slično, ko te prostore može koristiti, i bojim se da ćemo tu opet imati političke, a ne estetske kriterije i da se neće zapravo energija trošiti na promišljanje o nekakvoj transformaciji cijelog sektora i svim onim načinima na koji bi on mogao nastaviti funkcionirati u ovim okolnostima. Nekako se užasno iscrpljujemo birokracijom umjesto da razmišljamo o tome kako u ovim okolnostima kultura uopće može nastaviti funkcionirati. Da, kako može funkcionirati na način da ljudi od toga nešto zarađuju. Još jedno pitanje, ono što također je stalo, je filmska industrija. Da, filmska industrija se u cijelom svijetu nalazi u dosta ozbiljnom problemu. Pojavile su se na svjetskoj razini nekakve inicijative koje, mi se čini, su rezultat pritiska financijera i nemaju veze zapravo sa realnošću. Jedan od prijedloga je da se ljudi na setovima zaštićuju pleksiglasom i koje čime. Kažem, opet, to je potpuno zapravo u praksi neizvedivo. Filmska industrija jest velika i snažna u cijelom svijetu, zapravo generira ogromne prihode, no mislim da financijeri bi u ovom trenutku trebali razmišljati o sigurnosti radnika u kulturi, dakle i filmskih djelatnika, a ne srljati pod pritiskom financijera u odluke koje nikako nisu dobre i sasvim sigurno nisu sigurne, niti će omogućiti da zapravo stvari funkcioniraju kao što su nekad funkcionirale. U Hrvatskoj će to generirati dodatne probleme, jer je upravo zahvaljujući kvaliteti rada hrvatskih filmskih radnika Hrvatska posljednjih godina bila iznimno poželjna destinacija za snimanje brojnih koprodukcija. To će sasvim sigurno sada stati, ako ni zbog čega drugoga, onda zato što će troškovi zaštite takvih filmskih snimanja
biti ogromni i zapravo potpuno neisplativi. I pitanje za kraj, znam da je teško i da ni vi niste gatara, kako bi rekao naš premijer. Međutim, kultura u Hrvatskoj, u zemlji koja je puno siromašnija od razvijenih zemalja Europske unije i do sad je nekako imala veliki izazov da dobije novac za bolji rad, za kreativnost, za izvan institucionalni rad. Kako vidite kulturu sad u ovom novom vremenu u kojem živimo? Pa moram reći da nisam pretjerani optimist. Na sjednici vlade na kojoj su predstavljene proračunske uštede, odnosno mjere kojima će se pomoći gospodarstvu, saznali smo podatak da je Ministarstvo kulture se odreklo iz svog i onako malog proračuna 12 milijuna kuna u korist ukupnih mjera pomoći stanovništvu i gospodarstvu, a da je pomoć samom kulturnom sektoru planirana negdje u iznosu od 34 milijuna kuna. Istovremeno, Državni ured za sport, koliko sam shvatila ministra Marića, nije se morao odreći ni lipe, ali je sportu upućena pomoć u iznosu od 40 milijuna kuna. Čini mi se da će ove okolnosti dodatno zaoštriti jedan grozan odnos koji imamo u Hrvatskoj na djelu već 30 godina, a to je da je kultura zapravo se doživljava kao nekakav dekorativan element, a ne kao gradivni element ozbiljne budućnosti, princip na kakvom funkcioniraju sve europske države. Besmisleno mi je ponavljati kako je recimo u Berlinu bila riješena pomoć cijelom kulturnom sektoru. Kad evo kažem, ni dva mjeseca od početka pandemije, kulturni radnici u Hrvatskoj još uvijek nisu dobili zapravo ni lipe pomoći. Gospođo Krstulović, hvala vam na vašem gostovanju. Hvala vama.